Umjesto odlaska iz Hrvatske, slobodni umjetnici odlučili su doći na Markov trg. Naravno, ne turistički, već na prosvjed. Predstavnici samostalnih umjetnika traže podizanje koeficijenta za obračun osnovice za mirovine na 1,8. Smatraju da je to opravdano s obzirom na koeficijent koji imaju zaposleni u javnim službama. Prosvjedovali su bubnjevima, zvižducima, pjesmom, ali i transparentima kojima su poručili loše nam se piše, tražimo više, a pitali su i AP, a koji je tvoj koeficijent? Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek prosvjed je ocijenila bespotrebnim te najavila finalizaciju cjelovitoga zakona o umjetnicima i obavljanju umjetničke djelatnosti. Koliko su bili glasni prosvjednici umjetnici, najbolje da poslušamo. Budi, budi se, budi, budi, budi se, budi, budi, budi se, one se budi. Budi, budi, budi se, ona se budi. Budi, budi, budi se, budi, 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 ona nema, ona nema. Onna nema nikoga da joj. Onna nema, onna nema, onna nema nikoga da joj. Onna nema, onna nema, onna nema nikoga da joj. Onna nema, onna nema, onna nema nikoga da joj. Onna nema, onna nema, onna nema, onna nema. A pjevao je danas na trgu i glumac Miran Kurspahić, koji je večeras naš gost. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dosva. Ne znam jeste li vidjeli dok ste bili na Markovom trgu kako u vladi zatvaraju prozor. Nisam se fokusirao na taj dio, ali rekao sam to je onaj moment. Nemoj voja Mozarta. Ali zanimljivo je čut Ninu Obuljen Koržinek kako kaže. Ja ne znam da li ikad ikoji političar rekao da su neki prosvjedi opravdani. Točno. Tako da me to zabavlja zapravo. Da. Ali ona je ovako jedna maćehinska figura za hrvatsku kulturu još dok je radila i kao pomoćnica ministra, sad kad je ministrica, nastavlja taj revijalni ton. Što su najveće zamjerke u njezinom mandatu? Pa od ovog... Odnosno loše odluke ili nečinjenje. Od ovog nadolazećeg zakona o kazalištima koji dolazi, koji je prepun rupa, koje je nekako njezino capo lavoro, bar ga ona tako doživljava. Ja bih se fokusirao na ovaj dio oko samostalnih umjetnika. Naime, nama je od 2009. smanjen sa već onako mizernog koeficijenta, nam je koeficijent smanjen na 0,8 i on je zaboravljen. Svima drugima se 2010. vratio, nama nije svih ovih godina. Što je opet indikativno za odnos generalno prema umjetnicima, a pogotovo prema samostalnim umjetnicima, jer kod njih šljivi.
ali općenito mislim da odnos svih prethodnih vlada, bez obzira na politički predznak, prema kulturi, a posebno prema umjetnicima, je takav da ih zapravo ne interesira. Osim ako to nije svrsishodna diverzija kakva je bila recimo za vrijeme Karamarkove vlade, kad je Hasanbegović bio namjerno izdvojen sa svojim oštrim ideološkim stajalištima kako bi bio diverzija za neke druge stvari, malverzacije koje su se u međuvremenu dešavale u toj HDZ Most vladi. Ali općenito pokušajte se sjetiti kad je zadnji put u bilo kojem predizbornom ovom skupu bilo riječi o kulturi. Bilo da se radi o parlamentarnom, bilo da se radi o gradskim izborima, da se spomenula riječ kultura, to je najmanje spominjana riječ. A u krajnjoj liniji iz ukupnog izdvajanja BDP-a za kulture je jasno koji je odnos. Tu onda dolazi problem samih umjetnika koji, po mom mišljenju, možda ne shvaćaju dovoljno važnost onoga čime se bave i onoga što proizvode i ono što rade. Sada govorite o općenito umjetnicima, ne samo samostalnim. Općenito umjetnicima, samostalni su opet još zadnja rupa na toj svirali. Premda ja dolazim iz tog samostalnog i nezavisnog sektora.